Od petka do nedjelje na najljepšem i najboljem hipodromu u Hrvatskoj ljubiteljima konja i konjičkog sporta bit će priređene zanimljive utakmice od jutarnjih do poslje podnevnih sati, a isto tako i prikazana škola jahanja za najmlađe i buduće polaznike ovog lijepog sporta. Konjički klub Osijek tako nastavlja bogatu tradiciju ovog sporta, a na trodnevno naticanje doći će eminentna imena konjičkog sporta u Preponskom jahanju. Ovo je Adriatic Challenge gdje imamo finale Kroacija Kupa, za sve kategorije dobne natjecanje traje tri dana, od petka do nedelje, petak, subota i nedjelja. Utakmice će se odvijati, znači 18 utakmica, šest svaki dan, od 10 ujutro na najnižim visinama, znači od 1,60 m, 1,80 m, i da bi završili u popodnevnim satima, u 15. i u 16. sati, na 1,25 m, 1,30 m i 1,40 m zadnji dan. Taj zadnji dan u nedjelju Zadnja utakmica će biti na najvećoj visini od 1,40 četrdeset To je pokal grada. Ovo je ove godine 20. jubilarni pokal grada, što je svakako jedan značajan Značajan podatak. Pokal grada Osijeka do sada osvajala su uvijek eminentna imena ovog sporta, a prvi je bio Renato Levanić još 2002. godine. Ono čime se klub može pohvaliti su i domaći natjecatelji kojih je sve više i na Adriatic challenge će nastupiti i imati što za pokazati u jakoj konkurenciji. Naših će nastupiti šest, znači vratio se funarić, on će nastupiti sad nakon nekakve duže pauze. E, Jurička, Špoljarić, Kovač, Kovačić, e, Žuljevička, Danijela Žuljević inače je trenutno u poretku za seniorski Kroacija Kup druga, sa s te pozicije bi mogla i do prvog mjesta, ali nadamo se da će svakako zadržati mjesto na na postolju. Nastupit će njih 6-10 konja. Konjički klub Osijek veliku pozornost daje i školi Jahanja, koja će se još unaprijediti i sada u klubu ima 40 konja, od kojih je 8 domaćih. I na hipodromu Pampas u subotu i nedjelju od 12 do 15 sati bit će prikaz škole Jahanja za svu zainteresiranu djecu od 5 do 15 godina i svi će se besplatno moći okušati u ovom sportu. Inače, glavne utakmice Adriatic challenge te za pokal grada Osijeka bit će od 14 do 17 sati u subotu i nedjelju poziv je upućen svima da uživaju u ovoj lijepoj olimpijskoj disciplini konjičkog sporta